da parafraziramo Marka Twaina. Laž, prokleta laž, statistika. Dakle, već smo govorili o inflatornom udaru. Rekao sam da je da su cijene nešto porasle s obzirom na nivelaciju dolara i eura prije svega, tako da je tih 16% vrijedni izvoz je radi povećanja cijena, ne radi volumena. Što se tiče te nezaposlenosti koju imamo vrlo nisku, dakle ispod prirodne, to je posljedica toga što je nas generalno u Hrvatskoj 20 godina milijun manje nego što nas je bilo. Dakle, to je jedan lijep od tih milijun ljudi koji bi trebalo u Hrvatskoj biti više, je 700 tisuća radno sposobnog stanovništva. Dakle, pitanje je da su demografski trendovi bili drugačiji, kako bi to izgledalo. E sad se to nadomješta sa imigracijom, što je neizbježno, ali to je proces koji isto tako treba kontrolirati i s kojim treba upravljati na neki način.